sve ovlasti narodnosnih zastupničkih tijela na mjesnoj, regionalnoj i državnoj razini prelaze u isključivu nadležnost predsjednika narodnosnih samouprava. Sukladno tomu, ovlast i pravo odlučivanja Skupštine HDS-a za vrijeme trajanja izvanrednog stanja prelazi u nadležnost predsjednika HDS-a. Tako je i Ivan Gugan 17. travnja poslao članovima Skupštine HDS-a obavijest o donošenju odluka. Naime, na osnovi vladine uredbe predsjednik HDS-a donio je odluka po temama, točkama dnevnoga reda njih 31 30. travnja. Prije donošenja odluka zamolio je članove Skupštine HDS-a primjedbe i dopune glede pojedinih točaka dnevnoga reda pošalju najkasnije do 25. travnja. O donosenim odlukama pitali smo predsjednika HDS-a Ivana Gugana. Zapravo mi smo pripremili jednu onako, znacima navoda, normalnu skupštinu, kao da je sve po najboljom redu, 20 i nešto, blizu 30 točaka dnevnog reda, i to je uglavnom bilo vezano za proračune, odnosno bilance i izvješća, što novča, što financijskih, što izvješća o radu raznih institucija Hrvatske državne samouprave i onda tako i o izvješće Hrvatske državne samouprave. Osim toga, isto neke ovako tehničke odluke koje su vezane za datum koje smo morali do kraja travnja donijeti odluke. Tu mislim na upis djece, odnosno broja zapravo djece koje mogu biti u školi, školama, u vrtićima, u učeničkom domu. Raspisali smo natječaj za ravnatelja znanstvenog zavoda. Tu smo imali, morali su nakon kontrole vladinog ureda izmijeniti osnivački dokument obrazovnog centra Miroslava Krleže. Imali smo izvješće o udruženju sa županijskim samoupravama. Znači, otprilike to su te bile točke dnevnog reda o kojima smo obavijestili naravno sve članove skupštine, sve materijale, sve smo poslali na vrijeme. Oni su mogli i reagirati, postaviti pitanja ili i dodati neke primjedbe. I nakon toga je predsjednik, nažalost, evo, morao sam donijeti odluku. To je učinjeno na 30. travnja i u tijeku su zapravo je pisanje zapisnika, što će onda ići svojim putem, znači vladin ured i članovima skupštine. I bilo je nekih promjena glede što ste poslali članovima skupštine u dnevnom redu? Pa zapravo sve nije bilo promjene, sve smo poslali članovima skupštine, sve one točke dnevnog reda, jedino je zadnji čas, da tako kažem, došao zahtjev od ravnatelja Hrvatskog kazališta da se dozvoli priprema jedne nove premijere, ali to, o tome su naravno isto bili prije toga obaviješteni članovi skupštine, i to oko toga je isto i bilo poslije još i pitanja, ali nakon što je odobrilo i nadzorni odbor, to je isto prihvaćeno da Hrvatsko kazalište, odnosno da ravnatelj može započeti pripremu nove premijere. I zna se da sad svaka samouprava, tako i Hrvatska državna i svaka narodnosna samouprava nekako drugačije funkcionira. Kako naši gledatelji moraju to zamisliti, da kako je to u stvarnosti, kako radite sad? Pa što se tiče ureda, manje više se radi kao inače, možda nema toliko kolega, kolegica istovremeno na radnom mjestu, ali ostalo se sve radi kao inače, znači isto se odgovara na telefonske pozive, na mailove, kako rekoh, pripremili smo isto tako skupštinu, držimo veze sa odgovarajućim ministarstvima i u Hrvatskoj i u Mađarskoj. Ono što je razlika što se tiče evo mene, da je, nema programa zapravo, i ti vikendi koje sam ja naučio provesti po Mađarskoj u tim hrvatskim naseljima, toga nema, ali ostalo se radi kao prije.